Dakle, državna blagajna i državni proračun je pun. Medicinske sestre o kojima ovisi zdravstvena skrb svih naših pacijenata moraju prosvjedovati jučer na kiši da bi dobile veće plaće. Ja ne znam koja je potreba za novim porezima, mi moramo u potpunosti rasteretiti rad, rasteretiti naše poduzetnike kako bi ljudima rasle plaće, to je ključ. Ljudima moraju rasti plaće, ali ne od 1.1.2024. nego sada. To treba napraviti smanjenjem svih davanja, smanjenjem poreza na dohodak, povećanjem neoporezivog dijela primitka. Isto tako mi predlažemo jedinstveni dječji doplatak koji bi velikom dijelu naših obitelji doveo do toga da im se poveća kućni budžet. To je ono što je potrebno. Državna blagajna je puna, nju ne treba dodatno puniti. Dakle, treba dati svim ljudima koji su osiromašeni ovom inflacijom, a to su svi hrvatski građani.